treba da donese bitne odluke za svoje kraljevstvo, te da razvije taktiku kako da vlada svojim podanicima, on saziva skupštinu gospode koja se naziva Rusak. Oni onda po čitav dan vijećaju i glasaju o bitnim temama i odlukama. Pošto je Tvrtko bitno proširio svoje kraljevstvo, odlučuje da mora i da proširi članstvo u Rusagu. Ali ko je to ko bi mogao biti novi član Rusaga? Dragi moji podanici, vjerni i nevjerni, kao što znate, proširili smo naše kraljevstvo, vrijeme je da proširimo i Rusak. Više glava, lakše će da vodi to kraljevstvo. Ili tako pametna i sjeda glavo. Tako je, moj kralj, tako je, tako je. Eto, ja sam odlučio da moj predlog bude moj vjerni pehanik Žile. Znam, ne poznajete ga najbolje, ali on je meni vrlo važan ovdje na dvoru. Ako imate nekih predloga, razmotrit ćemo, ali ja ostajem pri svom. Presvjetli, moj kralj. Vi znate da ja poštujem svaku vašu volju i svaku vašu odluku. I vi sam znate da sam ja na vašu zapovijed spreman i na mletke udariti. Ali ne mogu dozvoliti nekome koji je jučer postao gospodin da vlada pitanjima kraljevstva. To se slažete sa mnom, gospodom? Tako je, slažemo se. Čovjek koji nema ništa, koji u miraz je dobio žene i mater. A gdje ste vi bili kada smo išli u bitku sa Turcima kod Bileće? Ili kada smo išli na primorje u pohode? Kada je prošle godine vladala kuga? Kada je Žile išao i skupljao po kraljevstvu stari guz? Gdje ste tada bili? Ali moj kralj, to nije dovoljno da ga namerišem po dobro. Moj nos ga ne osjećam po dobro. Sad se razumijemo, sumnjičavi Zlatonosović. Molim te, vjerni slugu, donesi ono vino što smo pripremili sinoć, što je Žile pripremao. Hoću. Poslužite se, gospodine. Moji kralji, poslije ove čaše, kao da mi se vratno čulo mirisa. Možda taj Žili nije tako loša opcija. Šta vi ostali kažete? Tako je. Tako je. A sada nazdravimo. Podstaknemo pametnu odluku s onim što se nalazi na dnu ove čaše. Uzdravljam. Žile. Pa eto, da glasamo onda, da Žileta primimo u Rusak. Ko je za? Za. Eto, Žile, uđe i ti u gospodu. Vidiš šta se desi kada pretočiš vino u zlatnike. One su se pametne odluke. Dobro, dobro, vidi. Pa bježi od mene, šta si mi novaca uništio, pa i ulja će to da osjeti, bježi, bježi, bježi. Cijena gospoda, i oni koji se osjećaju tako, kao ja na primjer, hvala vam na vašem povjerenju. Nadam se da ga neću izgubiti, ili možda zaboraviti. Nadam se da vas neću razočarati, jer sam spremio zdravicu koju sam čak smišljao 5 dana. Hvala vam mnogo, dobri ljudi. A gdje je zdravica? Pa to je zdravica. Jedan glas je možda spas, taj glas je možda ti. Zapitaj se kakav život zbog svoje nevarnosti želiš živjeti.